Komedija Dundomaro je druga premijera ovogodišnjih 65. Dubrovačkih ljetnih igara održana je u subotu na držićevoj poljeni. osuvremeni i briljantan tekst na scenu se vratio nakon 14 godina u režiji Krešimira Dolenčića i izvedbi festivalskog dramskog ansambla jedne nove mlade generacije koja je Držićev rukopis iznijela na svojim leđima. Dubrovnik, njegovi građani i način života i ovog su puta bili potvrdom da je Držić uvijek prisutan u gradu. U subotu je održana tradicionalna Gruška noć 2014. koja je brojnim domaćim i inozemnim posjetiteljima ponudila odličnu zabavu uz velik i šarolik ugostiteljski izbor i zabavni program za koji su bili zaduženi trio august. Jučer na Blagdan Svetog Lovre u Šulića se okupio veliki broj Dubrovčana na tradicionalnoj Pilarskoj noći. Mali prostor i ove je godine privukao sve oni koje voli druženje, pjesmu, zabavu, gradale i vino pa su se u noći koja je obilovala mjesečevom svjetlosti i zvijezdama padalicama, odnosno suzama Svetog Lovre, zabavili do ranih jutarnjih sati. Međunarodni tenis kamp Gorana Ivaniševića, koji se tijekom proteklog tjedna održavao u gradu, završio je u subotu manifestacijom Kids Day, održanom ispred crkve Svetog Vlaha. Najmlađi su ovom prigodom zaigrali s proslavljenim hrvatskim tenisačem. Nakon tjedna napornih treninga finale je ponudila opuštanje u zajedničko druženje, šalu i smijeh, ali i zaključak kako Dubrovačka djeca imaju veliki teniski potencijal, posebice djevojčice koje su svoj uzor, kako kaže Ivanišević, pronašle u maloj, ali velikoj Ani Konjuh. Sutra će se u Đardinu Aci održati koncert Dubrovačkog pjevača Stjepa Gleđa Markosa. Tim povodom održana je konferencija za medije na kojoj je Markos predstavio program. Na repertoaru ovog mladog umjetnika naći će se klasična dijela, operne arije, ali i poznati hrvatski i inozemni evergreeni, a na sceni će mu se pridružiti Bucoj Srđan, Klapa Subrenum i Meri Cetinić u spratnju Dubrovačkog simfonijskog orkestra.